Svaki dan vježbam, ne samo danas i jučer i sva, bez obzira na vreme. Kiša, snijeg, bilo šta. Ako hoćete biti zdrav, vježbat ćete svaki dan. Boli me ruka, boli me noga, sve me boli. Vježbaj, pizdati mater. Vježbaj, pizdati mater. Boli me kolena, pa vježbaj kolena, ma je botka. Boli me glava, pa trle glavu, diži se ujutro rano. Vježbaj, pizdati mater. Sramota mi je penzionere uništa, sam isto čovjek kao svi drugi. Ali nema bolesti ako si u glavi zdrav. Digi. Ako si u glavi zdrav? Onda crkni, drugo nema, izvini na izraz, molim te, izvini na izraz. Kako onda ovaj, recimo, koronavirus koji je pokorio Kini? Kakav virus, pa to samo da prodaju lijekovi, ovo ne ko zna šta oni Kinezi, ko zna šta izmisle u pizdu.